U ovom videu radimo vježbu točkanja. Ako smo gledali prošli video, a gledali smo prošli video, onda ste možda vidjeli što je to grafička modelacija, odnosno postizanje tonova pomoću različite gustoće točkica. U ovom videu ćemo vidjeti jedan konkretan zadatak vježbe točkanja, pa evo možemo krenuti. Za početak, evo kao što vidite, ovdje imamo jedan predložak. Predložak sam složio čisto ovako, samo kao neku vrstu skice preko koje ćemo raditi ovu vježbu točkanja. Poanta je da vi zapravo ako probate ovako jednu tehniku, vi možete si doma napraviti skicu olovkom. Ja u ovom slučaju ću raditi digitalno, radim u Photoshopu sa grafičkim tabletom, tako da išao sam si nekako pojednostavniti ovu cijelu priču. Motiv kostura je uvijek nekako zanimljiv za crtanje, tako da evo iz tog razloga sam se nekako odlučio za ovaj motiv danas. Mislim da je dosta priče ovako za početak, možemo krenuti odmah sa radom. Međutim, kada radite ovakve stvari, dobro je opustiti se. Pripremite se, znači nešto što ćete možda popiti, evo kava je prisutna. Isto tako možete si uzeti neku glazbu, omiljeni album Vesne Pisarović i možemo krenuti. Znači, ovo je proces koji inače traje jako dugo. Ja se u ovom slučaju koristim najjednostavnijim onim defaultnim okruglim brašem. Ova tehnika točkanja sama po sebi može biti neka vrsta meditacije, znači može biti nešto što služi za opuštanje, ako ste takav karakter. S druge strane, može vas izluditi. Ako ste možda malo živčanija osoba, onda vam se može dogoditi da vam se ova tehnika neće svidjeti, ali u svakom slučaju mislim da je dobro probati. Vidjeti koliko su vam jaki živci i koliko imate strpljenja za ovako nešto što zahtjeva ne samo pažnju, nego i oduzima dosta vremena. Kod ovakve tehnike može se zapravo raditi na više načina. Možete ići od svjetlijeg prema tamnijem ili od tamnijeg prema svjetlijem, sve ovisi o tome što preferirate, što vam je nekako draže. Meni osobno je ovo zabavno, ne znam kako će biti vama, ali ja obično uživam u ovakvom procesu. Kad radim ove najtamnije dijelove, bilo bi dobro naravno postaviti točkice što gušće, ali onda opet ne toliko gusto da se ti dijelovi pretvore u jednu čistu plohu, da to bude kompletno crnilo. Znači treba se i dalje vidjeti da su to točkice, da postoji određeni sitni prostor među njima, iako konačni učinak je takav da ti dijelovi izgledaju najtamnije. Naravno, bez obzira što su neki dijelovi jako svijetli, i dalje trebamo postići određeni ton koji će se razlikovati spram pozadine. Rijetko koji dio zapravo na ovim kosturskim glavama je baš potpuno bijel kao što je ova pozadina, tako da znači postoje te jedne blage razlike u tonu koje trebamo onda naznačiti sa točkicama. Međutim, naravno moramo paziti da ne pretjeramo sa tim tonovima, čisto kako ne bismo izjednačili najtamnije dijelove sa ovim svjetlijim dijelovima. Zanimljiva stvar ove tehnike je što ne morate zapravo biti likovnjak da biste ju probali izvesti, ali isto tako da bi bili uspješni u njoj, zato što se ne radi o konkretnom crtanju, nego se radi o čistom točkanju. Ova površina ovdje djeluje jako bijelo. Međutim, postoji blaga razlika u tonu te bijeline spram bijeline pozadine. Tako da možemo samo tu i tamo staviti neku točkicu tek toliko da naznačimo da tu postoji blaga razlika u tonu. Inače, zna se dogoditi da se ljudi navuku ovu tehniku. Nešto u vezi nje može stvarati ovisnost. Ima se jednog učenika koji je čak brojao točno ne samo vrijeme koliko mu je trebalo da završi ovakav jedan rad, nego isto tako i brojao broj točkica koliko je napravio na tom radu. To je suludo. Ali bio je vrlo uspješan u tome. Skidam mu kapu, svaka čast. Ok, u nastavku videa ću se posvetiti potpuno ovom procesu, tako da ću zašutiti i vidjet ćete samo ovo što radim.
To je to. Rekao bi da je ovaj crtež gotov. Naravno neću vam reći da ovaj proces nije bio mukotrpan i da nije dugo trajao, apsolutno je. Međutim, mislim da konačni rezultat bude dosta ovako efektan. Kako to izgleda? Pogledajmo sad. Za više o likovnoj umjetnosti, dizajnu i još puno ovakvih vježbica, ostanite ovdje. Vidimo se.